Kako smo rekli na početku emisije, jutro ćemo posvetiti umirovljenicima. Ubrzano se radi na mirovinskoj reformi zakonu koji bi trebao uskoro stupiti na snagu. A u našem studiju pozdravljam prvog jutrošnjeg gosta, zamjenika ravnatelja Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje. S nama je Ivo Bulaja. Dobro vam jutro. Dobro jutro vama i vašim gledateljima. Dobro jutro i dobro nam došli. Možemo početi ovaj razgovor o ovim izmjenama za žene koje su stupile na snagu 1. siječnja ove godine, koje će morati raditi dulje kako bi postigle pravo na mirovinu. 2025. godina, podizanje dobne granice za 3 mjeseca kako bi se otklonila diskriminacija u uvjetima za mirovinu između muškaraca i žena. Ove godine, dakle 2025. je 63 godine i 9 mjeseci života i 15 godina mirovinskog staža za žene za starosnu mirovinu, a za prijevremenu starosnu mirovinu 58 godina 9 mjeseci života i 33 godine 9 mjeseci mirovinskog staža. Mogli ste muškima skratiti, a ne ženama produživati kad govorimo o diskriminaciji, pa bi onda svi malo ranije otišli. Pa međutim, tako je glasila ustavna tužba na inicijativu za otklanjanje diskriminacije među spolovima. Dakle, upravo to da se žene izjednače sa muškarcima, ne ovako kako ste pretpostavili. Da, kažem, možda je bilo lakše iz razloga što bismo i onda i mi kraće radili. Što donosi, dakle, sve ovo što ste stavili u nove prijedloge zakona? Pa, sve što se, dakle, mirovinski sustav kao takav, kao što ste vidjeli promatrajući razdoblje, recimo od 2016. godine na ovamo, svake izmjene zakona donose nešto što je povoljnije i bolje za umirovljenike. Dakle, ono čime se rješava adekvatnost mirovina, dakle visina mirovina, kod sve ono što smo primijetili, dakle da je potreba vezana ili uz tržište rada ili uz životni standard umirovljenika, to se kroz propise rješava. Isto tako se očekuje, dakle sada u novom zakonu, kao što smo čuli najave Zakona o mirovinskom osiguranju, da se ide u tom pravcu, dakle ne ide se u pravcu nekakvih restrikcija kao što je to bilo nekakvih ranijih pokušaja, nego Zakon o mirovinskom osiguranju se maksimalno nastoji prilagoditi potrebama umirovljenika i vremena u kojemu živimo. Kad spominjete vrijeme u kojem živimo, sve više umirovljenika radi još i nakon umirovljenja. Sad će dobivati bonifikaciju, odnosno koliko će se to isplatiti, zapravo ostati raditi i nakon napunjenih 65 godina? Pa, kako smo rekli, dakle, izmjene Zakona o mirovinskom osiguranju idu uvijek kako bi se otklonile nekakve nelogičnosti i kako bi išle u korist umirovljenika. Isto tako, rad uz mirovinu, naši korisnici, nakon što ostvare pravo na mirovinu, ukoliko se zaposle, mogu povećati tu svoju mirovinu, s tim da im se uračunava razdoblje koje su naknadno ostvarili. Trenutno imamo negdje oko 32.000 korisnika koji rade i primaju mirovinu, rade do polovice punog radnog vremena. Sada ćemo vidjeti što će radna skupina iznjedriti vezano uz rad i korištenje mirovina u novom zakonu. Znamo da nedostaje radne snage u Hrvatskoj, pa se na brojne načine zapošljavaju i srednjoškolci i umirovljenici, ali ima i onih koji bi rado otišli ranije u mirovinu. Za njih postoji penalizacija privremenog umirovljenja koja iznosi 0,2% po mjesecu, što može dovesti do umanjenja mirovine do čak 12% za 5 godina. Tako je. Staža ili tako. 0,2 odnosno 12% za 5 godina. Penalizacija, ako pogledamo okruženje EU27, vidjet ćemo da smo jedna od rijetkih zemalja koja uopće ima tu vrstu prava i da je ta penalizacija od 0,2 recimo u posljednjih 25 godina najniža do sada. Nekakva aktuarski izračun penalizacije za odlazak u prijevremenu mirovinu za 5 godina ranije negdje oko 20,4%. Takva penalizacija je postojala u ranijem zakonu, ona je bila 0,34. Međutim, kao što sam rekao, prilagodbe i smanjenje te penalizacije na 0,2 odnosno na 12%, taj institut još uvijek je
u Republici Hrvatskoj primjenjiv i sad ćemo naravno također vidjeti što će biti u izmjenama zakona o mirovinskom osiguranju. I on nije uveden tek toliko, dakle, da bi se nekoga kažnjavalo ili bilo što, nego mirovinski sustav ima svoju i financijsku, odnosno fiskalnu održivost i korištenje 5 godina ranije mora biti u nekakvom fair playu onih korisnika koji ostaju raditi do uvjeta za starosnu mirovinu. Dakle, oni koji počinju 5 godina ranije koristiti mirovinu, oni će iz tog fonda novaca od kud se isplaćuju sve mirovine povući daleko više nego oni koji će ostati 5 godina duže u svijetu rada. Imate li podatak ukoliko neko ode u raniju mirovinu da je onda ponovno tražio neku vrstu zaposlenja? Naravno. Trenutno imamo negdje oko 6,5 tisuća korisnika prijevremenih starosnih mirovina koji rade do polovice punog radnog vremena. Isto tako imamo značajan broj korisnika prijevremenih starosnih mirovina koji su otišli u tu vrstu prava iz određenih razloga i nakon toga su se zaposlili na puno radno vrijeme. Što hoćemo reći, dakle, taj mirovinski sustav, odnosno sve te brojke koje se nalaze u našim statističkim podacima, to je život, to su živi ljudi, različite situacije i ono što smo već apsolvirali, dakle, te pravne norme, odnosno zakon o mirovinskom osiguranju, nastojimo maksimalno prilagoditi korisnicima. Institut dugogodišnjeg osiguranika, koliko to građana koristi i zapravo malo ako možete objasniti još? Dapače, pa do sada je to iskoristilo negdje oko 58 tisuća naših korisnika. Uvjeti za dugogodišnjeg osiguranika su 60 godina života, 41 godina mirovinskog staža. I ono što je važno napomenuti, dakle, u izmjenama 2019. godine u zakonu o mirovinskom osiguranju je uvedena i bonifikacija za te korisnike. Nakon ispunjenja ovog uvjeta kojeg smo rekli 60-41, ukoliko naši korisnici ostaju svijeta rada i dalje, bonifikacija je 0,15% po mjesecu dužeg ostanka u svijetu rada. Na taj način, dakle, za 5 godina, kao što smo rekli ovdje da imamo i penalizaciju, ovdje imamo bonifikaciju koja potiče ostanak što duži ostanak u svijetu rada i polučila dobre rezultate. Dakle, na taj način je moguće prikupiti do 9% veću mirovinu kasnije nakon što se odlazi u mirovinu. Koliko sami građani znaju o izboru između prve mirovine, odnosno između mirovine iz prvog stupa i kombinirane mirovine? Pa to spada u domenu financijske pismenosti i uistinu mi smo takav narod da takve informacije, takva promišljanja, nažalost, prikupljamo onda kad za to dođe vrijeme, ne ranije. Starost i sve ostalo, odnosno u okviru financijske pismenosti, bi se trebala planirati. Malo se kasno sjetimo i onda kad je sve gotovo tražimo informacije o tome. Međutim, kažem, sve do sad se vodilo uvijek prvenstveno o dobrobiti korisnika. Sustav se slaže na takav način. Isto tako do 2019. godine on je bio zaključan. Nije bilo mogućnosti izbora mirovine. Od 2019. je on otvoren. Cijeli poslovni proces i sve medijske kampanje koje vodi sam Zavod za mirovinsko osiguranje u smislu obavještavanja svojih korisnika, poziva putem televizija, radija i svih ostalih komunikacijskih kanala, ide upravo u tom pravcu poboljšanje i dizanje financijske pismenosti kako bi naši korisnici mogli odlučiti što napraviti i kada vezano uz kombinirane mirovine. I sad, to je pitanje zapravo što učiniti, što preporučujete onima koji planiraju mirovinu, gdje se mogu najbolje informirati, kako se najbolje informirati i dobiti točnu informaciju što ih čeka, odnosno je li im bolje otići recimo u mirovinu odmah ili raditi još 2-3 godine. I kada početi planirati? Je li to sa prvim danom zaposlenja? Upravo tako. Mi smo svi budući umirovljenici. Što ranije počinjemo to planirati, to više možemo utjecati na ono što će nam se dogoditi jednog dana. Ovo konkretno pitanje gdje se mogu informirati, mirovinski informacijski centri u 4 grada u Republici Hrvatske, Zagreb, Rijeka, Osijek
Isto tako na otvorene telefone Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje, dakle bez dolaska 014595 011 ili 014595 022. Putem maila Hrvatskom zavodu za mirovinsko osiguranje manje više u svim županijama, osim Krapinsko-zagorske, imamo područne službe i urede u kojima imamo besplatne pravne savjetnike za sve naše korisnike. Građani se mogu doći i informirati o svojim pravima. Također, što se tiče nekakvih online informacija i informativnih izračuna mirovina, tu imamo jednu platformu koja se zove My Pension, odnosno Moja mirovina, koja je uvezana zajedno sa REGOS-om i za prvi i za drugi mirovinski stup. Dakle, isto tako putem sustava e-građanin možemo provjeriti sve svoje podatke koji su evidentirani vezane uz plaću, staž, odnosno sve one elemente o kojima ovisi izračun mirovine. I ona glavna stranica, vaša stranica www.mirovine.hr i sve dodatne informacije se mogu pronaći. Na našoj stranici se nalaze apsolutno sve informacije, one su vrlo detaljne, ali kažem, ukoliko želimo živu riječ, tu su službe Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje. I dobrodošli su oni koji traže informacije više. Vama hvala lijepa na dolasku u emisiju. Hvala.